Dobro smo putu, hvala vinarima što ovako kvalitetno rade oko vina i siguran sam da ćemo u budućnosti još dalje unapređivati ne ovaj festival, nego cijelo naše vinarstvo. Živjeli! Hvala vam, župane. A kao što smo već u više navrata isticali ovih dana, cilj ovog festivala je promocija vinske kulture. Vinarstvo je kroz stoljeća bilo vrlo važna gospodarska aktivnost.